Gorica Rijeka 1-0, drugi poraz za redom Bijelih. Josipe, u ovom slučaju pristup je bio bolji nego protiv Dragovoljca, ali na kraju možda nedostajalo malo sreće, ona tvoja prilika i vratnica Selahija. A zapravo je možda malo apsurdan podatak da je bolje Rijeka djelovala kad je bio isti broj igrača na travnjaku nego kad je Gorica ostala s 10 igrača. A nisu to prilike, to su pola prilike, to moraš 50 metara trčat da dođeš do prilika. Dobro, slažem se da smo malo bolje igrali, ali opet je skandal veliki, katastrofa, da mi opet dozvoljavamo opet ovakvu igru. Što ne razumijem je i ovi što uđu i kad dobiju priliku, to je premalo. Ako hoćeš gore biti, doslovno nije dovoljno. I žao mi je fanove, pogotovo dosta su došli tu. I žao mi za cijelu situaciju. Ja mislim da mi nismo svjesni kakvu priliku imamo i mi to bacamo samo u more. Kako se vratiti nakon ove reprezentativne pauze na pobjedničko kolosijek? A ništa, to smo puno puta i više puta smo to govorili, šta poslije je jedne slabe utakmice, šta ćemo, reakcija. Sad je nam se drugi put desilo. Ja stvarno iskreno nemam riječ, jer više trenirati, više raditi, doslovno svi moraju, ne samo mi igrači, cijeli klub, ovo neće u dobar smjer ići. Ništa, želim vam prije svega odmor 2 tjedna i nadamo se boljim rezultatima u nastavku. Hvala vam.